Bitka na Kozari počela je 10. juna 1942. godine i trajala je 27 dana do proboja na jugozapadnom dijelu Kozare, 15 km istočno od sela Međuvođe. Mi se moramo sjećati i onih koji su svoje živote dali ovdje na Kozari i onih koji su poslije oslobodili Kozaru, jer Kozara je uvijek slala poruke mira, poruke ljubavi. Sa Kozare nikada nije otišlo zlo i neće ni ovaj puta. Međutim, Kozara je pokazala kako se odlučno bori za slobodu, kako se odlučno brine o interesu naroda i svi oni koji pokušavaju prekrojiti našu istoriju. Danas im je dato do znanja da to neće uspjeti, ali ne mogu uspjeti i pored desetine masovnih grobnica na Kozari. Manifestacija na Kozari počela je polaganjem cvijeća na centralno spomen obilježju, a zatim je upriličen i kulturno-umjetnički program. Evo, obilježavamo ovdje veliku bitku na Kozari. To je dio pripadništva ovog naroda, ovog kraja, antifašističkoj koaliciji, oslobodilačkoj borbi, borba za slobodu, koja se uvijek ovdje vojevala na ovim prostorima. Nikada ljudi odavde nisu išli na druga prostora i tamo vodili ratove. Uvijek su ratovi ovdje vođeni zato što su bili okupatori, dolazili oni koji su htjeli da oduzmu slobodu ovom narodu. Slobodarski duh Kozare je proslavljen širom ovog regiona i u tom pogledu veoma je važno i bitno da mi, potomci tih slavnih boraca poginulih u antifašističkoj borbi, držimo sjećanje na te dane i upravo je jedan od tih dana, upravo ovaj, kada odajemo počast i kada prizivamo sve te važne događaje i značaje koje je borba za slobodu imala na ovim prostorima. Ta borba za slobodu u kontinuitetu je ponekad bila, nekada bila oružana, nekada bila borba za slobodu i samostalnost kroz politički proces. Obilježavanje održava.